Tužnu vest saopštio i Vicadačić, bivši predsjednik Srbije, ministar spoljnih poslova i potpredsjednik Socialističke partije Srbije Milan Milutinović i danas preminuo 81. godini, saopštio i Vicadačić, Obavljao je najznačajniji funkcije u najtežem periodu u istoriji Srbije. Izražavam najdublje saučešće i njegovoj porodici prijateljima. O datumu komemoracije sahrane i javnost će biti naknadno obaveštena, rekao je lider SPS i ministar spoljnih poslova Srbije.